Dobro večer, dragi gledatelji i gledateljice, i dobrodošli u novo izdanje emisije Ženski utorak. I večeras smo za vas pripremili dosta zanimljivih i zabavnih sadržaja. Između ostalo govorimo o fitnessu i jesenskim putovanjima, a u studiju ćemo ugostiti Josipa Kolaka, mladog ljubušaka koji je ostvario izvanredne rezultate na sajmu fitnessa u Londonu. Ostanite s nama. Ukoliko niste bili u prilici ili niste imali vremena ovoga ljeta negdje otputovati, možda je jesen upravo idealno vrijeme za vas. A mi vam u nastavku donosimo nekoliko destinacija koje vrijedi svakako posjetiti, a posebice u jesen. Iako nas se većina tek vratila s godišnjih odmora, početak ovoga mjeseca izazov je za sve one željne nove avanture. Nerijetki su oni koji će si priuštiti jesensko putovanje u neku od najpoznatijih evropskih prijestolnica. Raspitali smo se što je popularno ove jeseni među našim sugrađanima. Pa naši građani variraju u svojim upitima. Naravno, uvijek je tu blizina Jadrana jedna bitna destinacija, dakle, duž cijele obale. Imamo interesantne destinacije, da ih sad ne nabrajamo, od Opatije, Pule, Šibenika, Dubrovnika i tako dalje. Dakle, jedan dio klijenata uvijek želi iskoristiti neki produženi vikend pa otići na jedno od takvih destinacija. I to su onda putovanja, dakle, gosti putuju svojim osobnim vozilom. Dok jedan dio klijenata želi otići negdje u Europu, tu su onda popularni kao i uvijek Barcelona, Pariz, Rim, to su možda najčešće tražena putovanja iako, ili destinacije, iako ima, evo, nedavno smo imali otići za Lisabon, neko želi u Madrid, čak ima i ljudi koji žele otići u USA, tako da takva vrsta upita varira. Da, ima ih naime dosta i turizam se prilagođava novim vremenima, novom tržištu, novim klimatskim uvjetima. Dakle, možda je u posljednje vrijeme gosti više koriste neku kombinaciju. Ako je to čak i obično ljetovanje, žele imati informaciju gdje bi mogli otići na kušanje dobrog vina, da li na penjanje, recimo u Dalmaciji je dosta često traženo je biciklarenje po Biokovu, penjanje, razni sportski aktiviteti ili obični izleti, ne znam, na Hvar, na Brač. Uglavnom, više ti gosti sedmodnevni koji su išli kao prije na kupanje i sunčanje, sve više i više koriste priliku i dobre konekcije, naravno, da posjete usput još nešto, pa onda drugačije planiraju svoju, znači, s jedne strane. S druge strane, malo je, recimo, možda ove godine manje tražena, ako gledamo internacionalno, manje su tražene destinacije poput Turske, zbog svih dešavanja koje smo imali od proljeća do sad, ali je zato možda više tražena Albanija, ona je onako i dosta svima neistražena i interesantna. Cjenovno su dosta bliski ili cjenovno su dobri za naše građane, tako da ljudi gledaju da za taj svoj mali budžet novca koji imaju ili budžet koji imaju, gledaju da ga iskoriste na najbolji mogući način. Pa sve igra u stvari ulogu, kad su u pitanju neke regionalne destinacije, onda naravno gledaju da vide nešto što nisu ili da nešto što je novo otvoreno, ne znam, neki akvapark ili nešto slično, onda gledaju da to posjete. A nije cijena u stvari uvijek presudna. Ljudi u stvari više žele da, ako već odvajaju jedan dio novca, žele da taj novac iskoriste na najbolji mogući način. Vrlo rijetko, bar u našoj agenciji, imamo taj nekakav odnos gdje klijent traži isključivo jeftino i prizemno. Mi, naime, se nismo ni profilirali kao agencija koja nudi takve pakete, tako da naši klijenti uglavnom traže valutu za novac. Bosna i Hercegovina je više nego zanimljiva.
Više je razloga, naravno, da jedan dio gostiju koji dolaze u BiH preljevaju se iz prije svega Hrvatske, onda manjim dijelom iz Crne Gore. I Sarajevo i povijest Sarajeva je ljudima i znakovita, interesantna i arhitektonski, kulturološki na svaki mogući način. A također i Hercegovina, naime Hercegovina je jedan mali biser koji je na relativno malom prostoru u Europi ostao dosta uščuvan od nekakvog masovnog turizma, ako tu isključimo sad staru gradsku jezgru grada Mostara sa starim mostom koji je najposjećeniji, ili ako isključimo Međugorje koji je neka sasvim druga vrsta turizma. Hercegovina vam nudi raznolikost, bilo da se radi u biološkom smislu, vi imate tu i pećinu, vjetrenicu, imate more, morsku obalu, imamo rijeke, imamo raftinge, imamo planine, imamo šumu, mogućnost za outdoor, biciklističke staze, Čiro koji je urađen od strane regionalne hercegovačke agencije prije godinu dana, je vrlo atraktivan za bicikliste. Imate divna vina, sigurno 10 sjajnih vinara u regionu koji zaista proizvode kvalitetna vina. Imate kvalitetan sir, imate još uvijek dobru domaću kuhinju i to su sve stvari koje skupa čine jedan nezaboravan boravak u našoj zemlji, pa pogotovo u Hercegovini, u nama kao agencije Hercegovina, osnova svega prema vani, dakle mi pokušavamo Hercegovinu plasirati kao destinaciju, kao region u Europi i u svijetu. U nastavku emisije razgovaramo s Josipom Kolakom, Ljubušakom koji je ostvario odlične rezultate na nedavno održanom sajmu fitnessa u Londonu. Josipe, dobra večer, dobrodošli. Dobra večer. Evo najprije čestitke na odličnim rezultatima. Kakav je bio osjećaj? Hvala lijepo na čestitkama. Osjećaj je bio predivan. Teško je to opisati riječima, ali ispunjenje svih snova i ciljeva. Koje točno rezultate ste polučili u Londonu na ovom sajmu fitnessa? Rezultat koji je izišao upravo prije dva dana na službenoj stranici organizacije VBFF je 10. mjesto u svijetu amater fitness model. Koliko zemalja je se natjecalo na tom sajmu fitnessa? Kakva je bila konkurencija? Točan broj zemalja ne znam. Bilo je preko ukupno 250 natjecatelja, 40 i plus natjecatelja u mojoj kategoriji, ali je bilo od Kine, Koreje, Japana, Amerike, Toronto, Kanade i tako dalje. Uglavnom, bila je konkurencija brutalno teška i spremna.
I ljudi su imali više iskustva od mene koji su došli sa trenerima svojim i posing trenerom i trenerom za prehranu. Sve, ja sam došao sam prvi put, sam sam se spremao, nisam imao trenera, tako da sam iskreno oduševljen rezultatom. Da, zaista svaka čast. Je li ovo prvi put da je netko s ovih prostora osvojio tako dobre rezultate? Da, prvi put je netko uopće se natjecao u ovoj organizaciji kojoj se ja natječem. Znači, prvi sa Balkana niko nikada nije nastupao pod VBFF organizacijom. To je najprestižnije fitness natjecanje u svijetu, pored IFBB natjecanja Olimpije, što se upravo događa u petak za 5 dana. Tako da, eto, i to je jedan veliki plus za mene što sam prvi koji je probio led, ajmo reći. Da. Hoćete li ići na ovo natjecanje koje ste sada spomenuli? Ili je sad pauza? Ne, to nije moja organizacija. Ja se planiram natjecati 2018. u 5. mjesecu ponovo Ujedinjeno Kraljevstvo prvenstvo. U UK će biti ovaj put u Birminghamu, gdje će biti u sklopu fitness sajma koji će trajati 3 dana body power. Tu će u ta 3 dana proći preko 60.000 ljudi, fanova. Biće izlagatelji cijelog svijeta, fitness opreme, fitness suplemenata itd. Kako vam se inače svidio sajam fitnessa u Londonu i London općenito? London kao grad me iskreno oduševio. Solidno sam proputovao Europom i iskreno ostao mi je najljepše sjećanje. Ono, možda radi natjecanja, ali grad kao grad, iskustvo, sve skupa, organizacija i natjecanje bilo ono vrh vrhova. Evo, kazao si da se osjećaj nije mogao opisati. Evo, međutim, prošlo je par dana. Jesu li se slegli dojmovi? Tko je prvi čestitao? Pa prvi koji je čestitao je bila moja žena koja je bila sa mnom putovala na natjecanje, i moja sestra i prijateljica, a nakon toga i obitelji, prijatelji i svi ostali. Što ti je najveća motivacija? Pa najveća motivacija mi je dokazati samom sebi da mogu, pa onda i ostalima, ali mislim da uvijek možeš bolje nešto napraviti. Stvarno, iskreno, ja sam došao u nedjelju 27.8. sa natjecanja, to sam proslavio doma sa obitelji. 28. ponedjeljak ja sam već bio u 6 ujutro na prvom treningu i poslije podne navečer već na drugom treningu. Jer sam se toliko motivirao kad sam vidio ostale konkurente koji su bili, ajmo reći, bolji i napredniji. I onda oni su mi dali još dodatnu neku motivaciju za dalje, da mogu ja još više, još bolje. A s tim ovaj plasman 10. mjesta u svijetu je potvrdio moj talent da mogu puno više, samo trebam još vremena. Kada si se počeo baviti tom vrstom sporta i zašto baš taj sport? Pa počeo se baviti oko prilike prije 4,5 godine. Na nagovor mog brata sam prvi put došao u teretanu. Prije toga sam živio nezdravim životom, što nije baš pohvalno. Sve suprotno od fitnessa i zdrave hrane je bilo. I onda kad sam krenuo doslovno prvi trening, kad sam odradio, svidio mi se taj način treniranja. Prije svega sam zavolio trening. S tim je pomalo dolazilo i ta ljubav prema natjecanju možda, jer sam gledao po YouTube kako se drugi natječu, fitness modeli, bodybuilderi, ali nisam ništa znao o tome. 2 godine sam proveo samo učeći prehrana, šta, kako, i onda zadnji godinu dana sam dosta napravio posla sam na sebi kad sam pohvatao to znanje i napredovao, tako da sam se odlučio ove godine natjecati prvi put. Koliko je potrebno rada i truda uložiti da bi se postigli tako veliki rezultati? Dogodi li se taj neki klik kad odlučite želim uspjeti i... Da, dogodi se. To se dogodi. Jednostavno u vama morate jednom odlučiti da ću sve od sebe ili ništa. Znači, ono, morate ići sve ili ništa. Jer dogod vi imate, dajmo reći, neki plan B, plan A neće uspjeti. To je tako u životu. Ja se držim toga i tako da ono, idem na sve ili ništa uvijek. Jednostavno, morate odlučiti nešto da želite postići to i ići sa cijelim srcem svojim i sa cijelim tijelom. Jedino tako možete uspjeti. Koliko dnevno puta treniraš? Evo, kazao si trening u 6 ujutro. Da. Zaista pohvalno. Evo, kako izgleda treniranje da bi se postigao takav izgled? A sad, ovisno o specifično za pripreme za natjecanje koje je trajalo u mom slučaju 16 tjedana, 4 mjeseca, to je bilo jako naporno. Trening je svaki dan bio 3 do 4 sata. Ujutro je bio trening s tegovima. 2 sata navečer je bio kardio trening, biciklo ili traka, ono, ovisno šta, sat vremena. I onda trbušnjaci još možda pola sata ili ovisno koji dan. Trenirao sam čak i nedjeljom, nisam odmarao nikako. Da. Koliko se organizam iscrpi? Treba li nakon tog napornog treninga neki poseban način odmaranja?
Pa meni je bio način odmaranja hrana, iskreno, da se zadovoljim u pici, malo sladoledu i ostalim slasticama. I tako se tijelo najprije oporavi, jer najviše nedostaje hrana, naravno. Jer vi trenirate sve više i više, a dijeta postaje teža i teža, što je bliže termin natjecanja. Znate, morate više trenirati, više trošiti kalorija, a unositi još manje, tako da bi gubili tu tjelesnu masnoću ispod nekih jako niskih granica, što je 4% tjelesne masnoće u tijelu jako nisko i nezdravo, iskreno. Da. Evo, kad govorimo o prehrani, koliko vi pazite na prehranu? Postoje li neke namirnice koje su strogo zabranjene ili je sve dozvoljeno u nekim određenim količinama? A u fazi pripreme za natjecanje onda je dosta stoga. Većina je zabranjena, baš skoro sve. Držim se jednostavno, ali zato će biti rezultat puno bolji i efikasniji, jer ako varate, varate samog sebe, znate. Vi ne možete prevariti nekoga uokolo, jer to je biti vaše tijelo. Ono što vi unesete, tako ćete izgledati, takav ćete rezultat imati. Posebno taj dan ja bi se osjećao jako loše da sam nešto pogrešno napravio, a da nisam dao sve od sebe. A inače ovako sad, kada nije sezona natjecanja, kada se ono malo opušteni, onda sebi dopustim jednom tjedno neki takozvani cheat meal, picu, hamburger, šta god želite. Ali ono, izbjegavam, na primjer, šećer, sokove, to ne preporuča nikome. Po meni to najgori unos kalorija i šećera koji bi svi trebali izbjegavati. Da, evo, vjerujem da ste i kroz sve ono što ste čitali, kada ste se krenuli baviti fitnessom, da vam je dosta pomoglo u saznanjima o tim nekim lošim namirnicama koje svjesno ili nesvjesno unosimo. Nekako mi se čini da je taj trend vježbanja i zdravog načina života sve popularniji. Evo, prema vašem iskustvu, ima li još ljudi koji dolaze u tu teretanu, onako vide vas, vaše rezultate, pa se i one odluče promijeniti svoj dotadašnji način života? Da, naravno da ima toga. Ima svaki dan koji mi šalju poruke putem Instagrama i to iskreno mene motivira. Tako, jer meni je cilj biti motivirati druge, inspirirati da promijene svoje nezdrave navike i svoj način života. Ono, nije to da radim samo radi sebe. Iako to izgleda možda neka sebičan sport, jer se vi natječete samostalno, nema tima. Ali biti cilj je motivirati druge i potaknuti da oni promijene svoj način života na bolje. Koliko toliko. Mislim, ne mora svak biti natjecatelj, ne mora imati svak isklasano tijelo, ali može svak živjeti malo zdravije i promijeniti navike, jer će se u biti bolje osjećati sam sa sobom. Da. Evo, malo prije ste spomenuli da ste vi sami otišli na natjecanje u London. Što mislite, na kakvoj razini je taj sport u našoj zemlji? Jeste li se možda nekom obratili za neki vid pomoći, sponzoriranja vašeg odlaska? U našoj zemlji iskreno nije toliko popularan ovaj sport među sponzorima još uvijek. Među mladima je dosta popularna. Sada svi žele ići u teretanu trenirati, jer a u biti teretana je prisutna u svakom sportu. Bilo to da ste vi tenisač ili nogometaš, vi trebate postići određenu razinu snage za svoj sport, a to ćete postići jedino u teretani. A među sponzorima još nisam popularan, tako da nisam imao nikakvog poticaja sa strane. Da, evo, vjerujemo da će se to i promijeniti. Što biste vi onako savjetovali onima koji se odluče prvi put posjetiti teretanu? Što moraju znati? Kada mogu očekivati prve rezultate? Iskreno da vam kažem, ne trebaju ništa znati. Najbitnije je samo doći. Najbitnije je korak da kažeš sam sa sobom, ja danas krećem. Nije bitno to bila srijeda ili subota. Nemojte čekati ponedjeljak, to je moj savjet. Krenite odmah, recite da ćete promijeniti svoj život, da ćete to napraviti radi sebe i tako najbolje. Evo, dosta ljudi nekako nakon prvog ili drugog treninga dobije neku upalu mišića, pa je možda to i razlog da odustanu. Na koji način najbolje ublažiti te nuspojave prvih odlazaka u teretanu? Upala mišića, to je dobar znak. To znači da su nešto napravili na tom treningu, jer da nije bilo upale, stvarno nije bilo dobro, posebno ako su početnici. Tako da to se preporuča da dobijete upalu prvih par tjedana sigurno. A ništa, dobra prehrana, protein, unos proteina, visok i odmor, i to će uskoro riješiti upalu kroz par dana. Da. Evo, kad govorimo o prehrani, uzimate li vi neke dodatke prehrane, neke suplemente i kako je vaše mišljenje općenito? Da, uzimam suplemente posebno u fazi priprema za natjecanje, tu su proteini, aminokiseline, kreatin, omega-3, multivitamini, cink, magnezijum, kalcijum i tako dalje. Ima toga dosta, ali to je sve na prirodnoj bazi, tako da to ne šteti tijelu. A posebno je bitno zato što kad sam na striktnoj dijeti, tada ne mogu unijeti to kroz povrće, voće, jer mi je ograničeno. Tako da sam primoran unijeti to kroz te tablete, hajmo reći. Ali jedan amater koji se ne bavi to profesionalno na taj način, on može to sve unijeti kroz povrće i hranu. On nije primoran da koristi suplement, jer
vama isto da vi danas pojedete 10 jaja ili popijete dvije mjere protein whey kroz prah. Tako da... A ima li nekih loših verzija ili nekih koji nisu na prirodnoj bazi koji mogu naštetiti organizmu? Jeste li se možda susreli vi osobno s tim ili netko od vaših kolega? Da, ja nisam za sada, tako da ne znam. Ne znate. Dobro, evo, koji biste savjet uputili onima koji se odluče baviti fitnessom ili bodybuildingom? Onako za kraj, neki motivacijski savjet? Motivacijski savjet? Nemojte slušati nikoga apsolutno da vam kaže što vi možete napraviti u svom životu. Nije to bitno, želite biti bodybuilder ili možda liječnik. Možda će vam roditelj reći nemoj sina to raditi, nije to za tebe. Ako ti to osjećaš u svom srcu, ti ćeš to uspjeti bez obzira na sve da su svi protiv tebe. Josipe, hvala puno na dolasku i puno sreće u nastavku vaše karijere. Hvala vam što ste me ugostili. Dragi gledatelji, mi idemo na kratak predah. Brzo se vraćamo. Ostanite s nama. Svakog četvrtka od 20 sati ne propustite pogledati Popcorn, filmski magazin Naše TV. Helena i Jelena Lončar vodi vas u svijet sedme umjetnosti kroz najave filmova koji igraju ili će tek igrati u našim i svjetskim kinodvoranama. A u suradnji s prijateljima iz Blitz filma i video distribucije prikazujemo i making of filmskih hitova uz izjave glumaca i scene sa njihovog snimanja. Popcorn. Četvrtkom od 20 sati samo na Našoj TV. Ženski utorak, modni i lifestyle magazin. Dajana Jorgić vam u 45 minuta donosi pregršt zanimljivih reportaža, priloga kao i razgovora sa zanimljivim osobama o zanimljivim temama. Idealan način da provedete večer uz Našu TV. Utorkom o 21 sat. A nakon fitnessa u nastavku razgovaramo o zumbi. Sinoć je održan prvi sat zumbe u Srednjoj građevinskoj školi u Mostaru. Mi smo posjetili djevojke i pogledajte što smo zabilježili. Zumba program je stvoren kao jedinstvena kombinacija plesa i vježbanja, ispunjena latino i egzotičnim plesnim ritmovima i fitnessom. Glavni cilj grupnih fitness programa su zabavni, nemisleći elementi koji su dostupni masama, a ne samo koordiniranim polaznicima u formi, tako da svatko bez obzira na razinu treniranosti može pohađati zumba sat. Sinoć smo posjetili prvi besplatni zumba sat u Mostaru te saznali kada će se održavati treninzi i što sve moramo znati prije nego se odlučimo upisati na zumbu. Treninzi će se održavati ponedjeljkom i srijedom, ponedjeljkom u 8:30 navečer, a srijedom u 9 navečer u dvorani Srednje građevinske škole u Mostaru, točnije iza Starog tržnog. I za koga su treninzi predviđeni? Trebali ispunjavati neke uvjete, imali nekih granica dobnih? Ne, dovoljno je samo imati želju i volju za plesom i dobrom zabavom. Trebate udobne tenisice sa čvrstim dnom, ručnik i vodu. Ukoliko do sada niste trenirali, zumba je možda najbolji izbor za vas. Treba imati na umu da ne mora doslovno pratiti svaki moj korak. Tempo se mijenja iz pjesme u pjesmu, ne vremenski tokom godine. Znači, tijekom svakog treninga imate sporije i brže dijelove. Nitko se ne smije zamarati na početku da nije mogao uhvatiti sve, ni ja, ni moja kolegica nikad nismo uspjeli iz prve uhvatiti sve, to se uči s vremenom. Koraci se ponavljaju i nijedan nije težak. Vježbači najviše vole zumbu zato što ne osjete fitness elemente. Oni se zabave plešući, imaju jako dobar ritam, dok je na instruktorima da ubacuju fitness pokrete tako da ih vježbači ne primijete. Uz ovaj pokret koji je izvorno plesni, salsa, uvijek možete dodati i čučnjeve. Tu mijenjamo tempo, a vježbači ga ne osjete jer se jako brzo uvijek možemo vratiti i na salsu. Prvi rezultati se vide jako brzo, nakon samo nekoliko tjedana. Prvi
Rezultate bi bi se trebali već vidjeti za dva mjeseca. S tim da je jako bitna i prehrana i disciplina, kao u svakom fitness programu. Znači, ne samo zumba i kući smanjiti. Svoja očekivanja od zumbe otkrila nam je i polaznica kojoj je ovo bio prvi sat. Premijera je večera za mene da prisustvujem na ovoj zumbi. Čula sam jako dosta stvari u zumbi koja je efikasno za tjelesno i tako malo za trening i uz glazbu da privlači jako mnogo. Pa probat ćemo i to. U zumba programu je naglasak na zanimljivim, ali jednostavnim koracima koji se lako prate te ih diktira anatomija pjesme. Zaplešite uz zumbu i dovedite tijelo u savršenu formu. I dragi gledatelji, došli smo do kraja još jednog izdanja emisije Ženski utorak. Budite s nama i za tjedan dana kada vam donosimo nove teme, a za vas pripremamo i jedno iznenađenje. Lijep pozdrav i svako vam dobro.